Dragi gledatelji, dobrodošli na video kanal Rotor. Evo nas u nastavku serijala razgovornih emisija o nacionalnim manjinama grada Zagreba pod nazivom Krug. Odmah u početku htjela bih zahvaliti našem gostu, gospodinu Juraju Bahniku, predsjedniku kulturnog društva Češka beseda Zagreb. Dobrodošli. Zahvaljujem na pozivu, pozdravljam vas i vaše gledatelje u ime Češke besede Zagreb. Kako je vaša nacionalna manjina organizirana u gradu Zagrebu i Republici? Pa mi obično volimo reći da Česi i grad Zagreb imaju isti krsni list. Naime, prvo povijesno spominjanje grada Zagreba koje je nastao ranije pronađeno u Felicijanovoj ispravi u kojem se govori o osnivanju Zagrebačke biskupije. A tada je prvi zagrebački biskup zapravo bio biskup Duh koji je bio Čeh. Međutim, kad govorimo o Češkoj nacionalnoj manjini u današnjem smislu riječi, onda je zapravo govorimo o razdoblju od 19. stoljeća na ovamo, a i organiziranje Češke nacionalne manjine i u Zagrebu i u Republici Hrvatskoj je počelo negdje u drugoj polovini 19. stoljeća, tako da je prvo osnovana Češka beseda Zagreb i ona je danas najstarija udruga Češke nacionalne manjine u Republici Hrvatskoj. Dakle, osnovana je 1874. godine i od tada, evo, neprekidno djeluje ovdje u Zagrebu. A u Republici Hrvatskoj Češka manjina ima ukupno 32 kulturno-prosvjetne udruge koje se sve redom zovu Češka beseda, osim u Bjelovaru gdje se zove Češka obec. Sve su zajedno udružene u Savez Čeha u Republici Hrvatskoj, koji je osnovan 1921. godine, a uz te Češke besede u Savezu Čeha još su udružene dvije osnovne škole, dva Češka vrtića i novinsko-izdavačka ustanova Jednota. Po popisu stanovništva, koliko živi Čeha u Hrvatskoj i gdje najviše? Pa govorimo o popisu stanovništva iz 2011. godine, popisano je 9641 osoba koja se tada izjasnila kao pripadnik Češkog naroda u Republici Hrvatskoj. Najveći broj od toga, nešto preko 6000, u postotku negdje oko 65%, živi na području Bjelovarsko-Bilogorske županije, a tamo najviše zapravo u gradu i okolici grada Daruvara. Ako gledamo tu rang listu po brojnosti, onda je Zagreb je zapravo drugi po broju, iako je to znatno manji broj, u Zagrebu je tada popisano 835 Čeha, a zatim slijede Požeško-slavonska županija, Sisačko-moslavačka i tako dalje. Vi ste u vijeću nacionalne manjine Čeha, pa možete nam reći koja je osnovna zadaća vijeća? Pa evo, kao što znate, vijeća nacionalnih manjina, a onda i predstavnici, zapravo zaživjeli su donošenjem Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina, koji je donešen 2002. godine, a primjena je počela 2003. i tako su i zagrebački Česi tada izabrali prvi saziv svoga vijeća, jer su u to vrijeme imali više od 500 pripadnika Češke nacionalne manjine u gradu Zagrebu. Vijeće je evo završilo svoj četvrti mandat ove godine i već je evo na izborima prošle nedelje, dakle 5. svibnja, izabran peti saziv Vijeća Češke nacionalne manjine grada Zagreba. Dakle, kad govorimo o definiciji, vijeće je institucija manjinske samouprave, čija je temeljna zadaća ili cilj, dakle, zaštita, ostvarivanje i unapređenje prava Češke nacionalne manjine u gradu Zagrebu, ali isto tako i njeno uključivanje u javni život grada i sudjelovanje
u lokalnim poslovima lokalne zajednice. Da, koje su sve aktivnosti vijeća? Pa evo, ja bih rekao ovako, mi srećom sa tim, sa ostvarivanjem prava, nemamo u gradu Zagrebu problema, ali mislim da, nego sigurno nemamo i u Republici Hrvatskoj, pa smo se mi zapravo posvetili potpori kulturno-prosvjetne djelatnosti zagrebačkih Čeha, i to kroz nekoliko aktivnosti, kroz nekoliko vidova koji onda provodimo kroz naš programski plan rada. Ja bih ovdje istaknuo informativno izdavačku djelatnost, gdje smo zapravo kroz izdavaštvo, a zapravo smo uveli jednu, rekao bih, ediciju koja se zove Česi Zagreb u Zagreb Česima, i kroz tu ediciju smo do sada izdali 6 naslova u 10 knjiga, jer smo 3 naslova izdali, odnosno 4 naslova izdali dvojezično. Zašto je to bitno? Zato što smo da tu kulturnu djelatnost koja je bogata Čeha u Zagrebu i prosvjetnu učinili još vidljivijom i dostupnoj javnosti. Isto tako imamo zajedničke programe na kulturnom i prosvjetnom planu sa Češkom besedom Zagreb, i pomažemo rade, dakle, njenih kulturnih sekcija i onoga što mi popularno zovemo Češka dopunska škola u gradu Zagrebu. Zapravo je to učenje češkog jezika i kulture po modelu C. I naravno da to su dva nekakva najznačajnija vida naše djelatnosti, ali sve to radimo, dakle, u suradnji i sa kulturnim udrugom Čeha u Zagrebu, ali i sa udrugama i vijećima i predstavnicima drugih nacionalnih manjina i sa svim drugim institucijama i grada Zagreba, Republike Hrvatske i Republike Češke. Spomenuli ste kulturno društvo Češka beseda. Kad i gdje je osnovano? Češka beseda Zagreb, kao što sam već rekao, osnovana je ovdje u Zagrebu 1874. godine, i to 14. listopada. Inicijator osnivanja Češke besede Zagreb je bio Jozef Vaclav Frič. To je poznati češki pjesnik, ali i domoljub revolucionar, jer je to su godine iza 1848. On je u to vrijeme u Zagrebu bio urednik zagrebačkog lista Grammer Zeitung. I kao što ja volim reći, da to se čini kao šala, zapravo je to istina. Dakle, Čeh je u Zagrebu bio urednik hrvatskog lista koji izlazio na njemačkom jeziku. Jel? On je ovdje došao na poziv Bana Mažuranića i već je u to vrijeme u Zagrebu bila jedna solidno brojna, rekao bih, kolonija Čeha koji su po raznim osnovama došli u Zagreb. On je nekako ih spojio i inicirao je osnivanje društva. Evo, bio je očigledno vizionar, jer mu je uspjelo osnovati društvo koje u kontinuitetu djeluje do danas. I zapravo je Češka beseda ne samo da je najstarija udruga Čeha u Republici Hrvatskoj, nego je zapravo jedna od najstarijih hrvatskih udruga koja djeluje u kontinuitetu od svog osnutka do danas. Ona vjerojatno obuhvaća puno sekcija u svom radu. Hvala Bogu, dakle, Češka beseda danas ima oko 320 članova i svi su oni zainteresirani za neki od vidova kulturnih djelatnosti, pa im da kako to kroz našu organizaciju želimo i omogućiti. Tako da možda nabrojat ću neke od najaktivnijih sekcija. Svakako bih istaknuo mješoviti pjevački zbor Bohemija, zatim bih, jasno je samo po sebi čime se on bavi, jel? Imamo folklornu sekciju Jeteliček, što je deminutiv od imenice Djetelina, ali ona ima jedno značenje u češkom jeziku, ali prije svega Djetelina sa 4 lista znamo da donosi sreću. Imamo, dakle, to je folklorna sekcija za odrasle. Imamo dječju folklornu sekciju koja se zove Češki zažepske slunjičko, a zapravo znači zagrebačko
zagrebačko Sunašce. Zatim imamo vrlo aktivnu kazališnu sekciju. Zapravo kazališna sekcija je najstarija sekcija Češke besede Zagreb, jer je prva kazališna predstava na češkom jeziku odigrana odmah 1875. znači iduće godine iza osnutka Češke besede Zagreb. Imamo još niz drugih sekcija, od kojih bih recimo istaknuo sekciju Prijatelj, koja brine o našim najstarijim članovima na način da im organizira dva susreta uz čaj, proljetni i jesenski, kada ih ugostimo u Češkom narodnom domu i pokažemo dio te naše bogate kulturne djelatnosti. Ali imamo i turističku sekciju, sekciju koja se bavi očuvanjem jezika, imamo arhiv, imamo jedan naš mali muzej. Dakle, niz ove aktivnosti je zastupljeno i mislim da svatko može naći nešto što bi ga moglo zanimati. Gdje inače nastupaju vaše, na primjer, pjevačko društvo Volin? Pa evo, nekako opet najviše nastupaju, dakle, te pjevačka, mješoviti pjevački zbor Bohemija i folklorna sekcija Ljete Liček i zagrebačko Sunašce. Prije svega nastupaju na svim našim, priredbama, bilo u organizaciji Češke besede ili vijeća ili zajedničkim. Jel? Zatim u Zagrebu nastupaju na priredbama i manifestacijama koje organiziraju nacionalne manjine grada Zagreba. Najpoznatije da kako su dani nacionalnih manjina, koji će se ove godine opet, i to 16. lipnja, održati u nedjelju 16. lipnja, održati u zagrebačkom parku Zrinjevac. Gajimo suradnju sa sličnim kulturnim društvima u Zagrebu i okolici. Sudjelujemo na smotrama koje priređuje Savez Čeha u Republici Hrvatskoj, koje sam rekao da su udružene sve te naše češke besede, a oni organiziraju smotre i za pjevačka društva, i za folklorna društva, glazbene sekcije itd. Dakle, i za kazališne sekcije. Upravo je proljetos održana smotra za kazališne sekcije, a sad će se u svibnju i lipnju će se održati smotra kulturnog stvaralaštva djece, koja se zove Naše jaro ili Naše proljeće, a na jesen se održava smotra pjevačkih zborova, pa onda i ovdje nastupaju. Međutim, nastupamo i na drugim priredbama i manifestacijama i u Republici Hrvatskoj, ali i u Češkoj Republici, gdje isto tako postoje različite manifestacije. Inače bih istaknuo da je najveća, dakle, i najznačajnija folklorna manifestacija Čeho-Hrvatskoj su žetvene svečanosti, koje mi zovemo dožinki, i ona se bijenalno održava svake godine u drugom mjestu gdje već imamo češke besede. Recite nam nešto o očuvanju vašeg jezika i pisma. Pa to je jedna od blagodati koje svaka nacionalna manjina, pa onda i češka nacionalna manjina ima, zahvaljujući tome što živi u prijateljskoj hrvatskoj sredini, u prijateljskoj sredini grada Zagreba. I mi smo na tome zahvalni i dakako nastojimo dakle tu blagodat što je moguće bolje iskoristiti. Inače, možda čisto zbog dojma gledatelja, od ovih 9641 osoba koje su se izjasnili da pripadaju češkom narodu u Republici Hrvatskoj, čini mi se 6292 su se izjasnili da im je češki jezik materinji, što je jedan lijepi postotak. A od ovih 835 u Zagrebu, njih 517 smatra češki jezik svojim materinjim jezikom. Pa onda, uz ovu blagodat da ga možemo čuvati i uz ovu želju ljudi da očuvaju jezik, dakako da nastojimo organizacijski napraviti sve da je što je moguće bolje taj jezik očuvamo, i u tome nam itekako pomaže Republika Hrvatska, prije svega svojom legislativom, ali i praktičnom provedbom tih
praktičnom provedbom tih zakona. Dakle, mi u Zagrebu imamo učenje češkog jezika i kulture po modelu C, to znači da djeca svakodnevno idu u svoju osnovnu školu negdje na području Zagreba i okolice, a subotom organiziramo nastavu češkog jezika i kulture u našem Češkom narodnom domu u nekoliko obrazovnih skupina. U osnovnoj školi imamo nešto preko 40 djece, a u srednjoj školi koja je naslonjena na 10. gimnaziju Ivan Supek imamo oko 25 učenika, dok je osnovna škola radi pod okriljem ova naše model C pod okriljem osnovne škole Silvije Strahimir Kranjčević. Naravno da se češki jezik osim u ovom dakle klasičnom smislu nastave i škole čuva i kroz ove naše sekcije, jel, pjevaju se češke pjesme, rade se kazališne predstave na češkom jeziku, a osobito važna je ova naša izdavačka djelatnost, jel, koju sam već spomenuo, dakle, koje rade Vijeće i Češka beseda u suradnji. Spomenut ću još da smo napravili i film od 70 minuta koji se isto tako zove Česi Zagreb u Zagreb Česima. A Češka beseda izdaje jedan periodični svoj informativni list koji se zove Spolkove spravi, koji dobiva svaki od naših članova i to na češkom jeziku i time se informira o našem radu i budućim aktivnostima. U školi literatura djeci je na češkom iz... Dakle, ovako, kad se radi, mi u Republici Hrvatskoj imamo dvije osnovne škole, dvije češke osnovne škole, jel? To su Češka osnovna škola Jana Moskomenske u Daruvaru i Češka osnovna škola Josefa Ružičke u Končanici. Imamo dva vrtića Češka, jel? To je Češki vrtić Ferda Mravenec u Daruvaru i Češki vrtić u Končanici. Uspjeli smo za učenike osnovnih škola napraviti udžbenike na češkom jeziku. Dakle, nastava u tim školama se odvija po hrvatskom programu i u svim predmetima osim u češkog jezika, to je prijevod hrvatskih udžbenika, ali djeca znači uče i povijest i zemljopis i biologiju i fiziku na češkom jeziku, a vrtići su priprema za takve škole. Dok naravno da se pomažu i literaturom i udžbenicima i osobito nastavnim pomagalima na hrvatskom jeziku, to uopće nije problem u našim školama, ni za učenike, niti za nastavnike i profesore. No, koji su planovi za budućnost? Pa ako ćemo skromno gledati, jel, onda kao i većina bi rekli da je najvažnije očuvati ovo što imamo danas. Dakle, očuvati tu razinu kulturne i prosvjetne djelatnosti. I kad je Češka beseda u Zagrebu u pitanju, onda moram reći još jednu važnu našu težnju, a to je mi imamo svoj Češki narodni dom u Zagrebu, u ulici Pavla Šubića, koji je izgrađen trudom i marom naših predaka i uporabio 1937. godine. On je naša briga i znači pored i on je kuća u kojoj se ta kulturna i prosvjetna djelatnost odvijaju. Dakle, bitno nam je da i njega, da taj krov nad glavom očuvamo i zato Češka beseda Zagreb ima i svoju gospodarsku djelatnost koja je usmjerena prije svega na održavanje Češkog narodnog doma, ali kuća bez veselja, pjesme, plesa i sretnih ljudi ne znači puno i zato nam je bitno da ona bude ispunjena ovim o čemu govorim, a u tom smislu dakle nastavimo razvijati ovu našu kulturnu djelatnost, nastavimo pratiti nekako težnje novih generacija i pokušavati ih uključiti u tu djelatnost, jednostavno omogućiti im da pod tim krovom donesu i nove stvari koje svako vrijeme nosi. Zagrebački su Česi pružili veliku doprinos razvoju hrvatske znanosti, umjetnosti, kulture, pa spomenimo neke od njih. Pa evo, hvala vam na tom pitanju. Upravo ova edicija Česi Zagreb, Zagreb Česima je započela je knjigom u kojoj se tome govori. Znači, kakav je doprinos zapravo Čeha, ali ne u smislu da izdvojimo taj doprinos, nego da ga
da ga učinimo vidljivim, jel, bio razvoju grada Zagreba i njegovom zapravo rastu i pretvaranju iz u jednu od europskih, u jedan velegrad i u jednu od europskih metropola. Tako da i to je, ja bih rekao, jedan od razloga zašto su Česi uopće u Zagreb i došli, jel? Većina ih je došla u 19. stoljeću i to u onom razdoblju nakon hrvatskog preporoda, kad je Hrvatska pa i grad Zagreb, kad su odlučili zapravo da krenu putem jednog suvremenog razvoja u svim područjima svog života, od gospodarstva do znanosti, umjetnosti i tako dalje. Jel? Znači, tada govorimo o osnivanju, odnosno suvremenog Zagrebačkog sveučilišta, jer on je postojalo od ranije, ali tih godina, dakle tamo 874. postalo suvremeno sveučilište i imalo je potrebu za nastavnim kadrom, a škole u Hrvatskoj nisu imale tu tradiciju tih kapaciteta da obrazuju dovoljno nastavnog kadra, tako da je dosta Čeha došlo upravo po toj osnovi kao profesori na Zagrebačko sveučilište, gdje su mnogi od njih bili zapravo osnivači katedri na kojima su radili. Tako ću spomenuti fizičara Vinka Dvořáka, koji je bio prvi profesor fizika u Zagrebu, matematičara Karela Zahradnika. Osobito su značajna dvoje znanstvenika. Naime, Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti je do sada imala dva stranca predsjednika, ili dva koja nisu, ja ne bih rekao stranci, nego oni koji nisu rođeni na ovom području, i oba su bili Česi. Jedan je Gustav Janeček, a drugi Albert Bazela. Gustav Janeček je bio biokemičar. On je poznat po tome što je osnovao prvi kemijski laboratorij u Zagrebu, i kasnije bio osnivač katedre koja je kasnije prerasla u farmaceutski fakultet u Zagrebu, ali je on bio osnivač firme Kaštel, koja je kasnije prerasla u Plivu. I interesantno je kako bio, a većina Čeha jesu ljubitelji prirode i šetnji po prirodi, on je svijetu zapravo, ili je dao inicijativu da se svijetu otkriju Plitvička jezera. On je osnovao prvo društvo za zaštitu Plitvičkih jezera i danas on ima svoju spomen ploču na jednoj od stijeni pored slapa na Plitvičkim jezerima. Još je tu bilo niz znanstvenika, ali Zagreb danas ne bi izgledao tako kako izgleda da nije bilo arhitekata i graditelja. Među njima ću spomenuti češkog porijekla, jel, koji su zapravo, kao što piše na spomen ploči Gustavu Janečeku na Zagrebačkom Zrinjevcu, da je rođenjem bio Čeh, a životom i djelom Hrvat. Tako su svi ovi koje ću spomenuti zapravo u Zagrebu dali svoj doprinos. Među arhitektima to su Lavoslav Kalda, koji je recimo koji je pobjedio na natječaju za rekonstrukciju zgrade današnjeg Hrvatskog sabora. Naime, ona nije građena iz temelja nova, nego je ona, tamo su već postale neke zgrade i vršena je dogradnja i rekonstrukcija. Raspisan je javni natječaj, Lavoslav Kalda je na tom natječaju pobjedio. Sabor danas, zahvaljujući tome, izgleda tako ga je on osmislio. Vjekoslav Basli je izgradio mnoge takozvane urbane vile po Zagrebu, koje danas su bitne za njegov identitet, odnosno izgled, a radio je na rekonstrukciji crkve Svetog Petra, koja je isto jedan od simbola grada Zagreba. I još niz ljudi, među kojima recimo valja spomenuti Ruperta Melkusa, koji je bio službenik u gradskoj upravi upravo za arhitekturu i graditeljstvo, i on je zapravo zaslužen za projektiranje donjeg grada sličnog onako kako on danas izgleda, sa tim rasporedom ulica, kanalizacije i drugih, dakle, modernih infrastrukturnih zahvata
u gradu Zagrebu. Međutim, valja raditi, ali valja se i zabaviti. Malo razveseliti i zabaviti, tako da je niz umjetnika dalo veliki obol recimo zagrebačkoj glazbi, zagrebačkom glumištu. Među glazbenicima češkog porijekla spomenuo bih recimo Lotku, spomenuo bih Zajeca koji je po ocu, Ivana Zajeca koji je po ocu bio Čeh. Zanimljivo recimo da je Vatroslav Lisinski jedan dio svog glazbene naobrazbe stekao u Pragu. Poznata glumica je Ružička Stroci i njen sin Tito Stroci. Dakle, i još niz drugih, ali ono što svakako ne bih htio zaboraviti je spisatelj August Šenova, koji je po djedu i ocu zapravo bio češkog porijekla, a kasnije znamo gradski senator i zapravo najzagrebačkiji spisatelj. Međutim, on je za nas Čehe zagrebačke, osim svih simpatija koje svi Zagrepčani imamo prema njemu u njegovom liku i dijelu, zanimljiv je zato što je on bio nazočan na osnivačkoj skupštini Češke besede Zagreb. I dakle tog 14. listopada 1874. i tamo je održao govor na češkom jeziku, jer je on studirao pravo u Pragu, pa je dobro savladao češki jezik. Primjer Čeha u Hrvatskoj pokazuje kako uloga nacionalnih manjina može biti vrlo pozitivna. Te u svim sferama hrvatskog javnog i društvenog života dali ste vi Česi veliki doprinos. Pa evo, hvala vam što ste to primijetili, ali mi smo to radili kao želeći dati doprinos prijateljskoj sredini u kojoj živimo i radimo, dakle to je Zagreb, to je Hrvatska, i drago mi je da se to na ovakav način gleda i cijeni. I mi današnje generacije Čeha zapravo imamo iste vrijednosne sudove i stavove u tom smislu i pravcu djelujemo, ali moram reći da i Zagreb i Republika Hrvatska se to vrednuju i da su se recimo i na svaki način i odužili za doprinos koje su evo i naši preci, a nas, nadam se, i mi nešto danas doprinosimo. Tako da je recimo, koliko je meni poznato, grad Zagreb, grad koji ima najviše ulica koje se zovu po nekim Česima u svijetu, jel? Grad je koji je valjda jedini u svijetu čija se jedna od glavnih ulica zove po imenu nekog drugog glavnog grada, to je Praška, koja vodi od trga Bana Jelačića prema glavnom kolodvoru, a tvorac suvremene Češke, Čehoslovačke republike, ali prve republike među slavenskim narodima, Tomaš Garik Masaryk, od svih gradova u svijetu u Hrvatskoj ima najviše ulica koje se zovu njegovim imenom. Dakle, ja bih rekao da je to jedan skladan uzajamni odnos, da mi svaki dan zajedno radimo i gradimo. S druge strane, mi smo potpuno, što bi se reklo, integrirani u hrvatsko društvo, koje nam omogućava, dakle, da održimo jezik, da održimo kulturu, ali ne kao nekakav geto ili sami sebi dovoljni, nego da time doprinesemo i većem bogatstvu hrvatske kulture općenito. A naravno sa tim češkim predznakom do koga nas stavlja. Gospodine Juraj Bahnik, zahvaljujemo na gostovanju i nadamo se da ćete odvojiti dio svog vremena za gostovanje u nekim budućim emisijama. Pa bit će mi zadovoljstvo da evo i kroz ovu emisiju i neke buduće emisije možemo komunicirati sa našim sugrađanima, jer nam je stalo da imamo dobru komunikaciju i da zajedno evo nastavimo ovaj naš suživot u gradu Zagrebu i u Republici Hrvatskoj kao što je bio do sada. Dragi gledatelji, evo nas i na samom kraju današnje razgovorne emisije Krug. Iskreno se nadamo kako smo sa našim gostom u ovoj emisiji uspjeli približiti rad i djelovanje Češke nacionalne manjine u gradu Zagrebu.
Željeli bi da nam se pridružite svojim komentarima, idejama, pa i pokudama, kako bi ovu našu emisiju učinili još zanimljivijom, informativnijom i aktualnijom. Zahvaljujemo se na pažnji i radujemo se našem susretu za mjesec dana.